A koja poruka je bila od predsjednika Čeparovića, točno što je rekao? Čeparović je rekao da su ti ne htjeli poslati poruku što misle o Turudiću, odnosno izboru gospodina Turudića za glavnog državnog. Ja tu poruku nisam vidio od predsjednika Čeparovića, ono što sam vidio da je on rekao da je spriječen, da ne može doći. S druge strane, mislim da je bitno da pogotovo mi koji smo, dakle, i saborski zastupnici, koji smo javne političke osobe, se držimo na neki način svoga djelokruga rada, da se ne miješamo u druge rad neovisnih tijela. Dakle, imali smo dio političara koji su praktički cijeli mandat koristili za javne, otvorene, direktne napade, prije svega na glavnu državnu odvjetnicu, iako i time krše Zakon o državnom odvjetništvu, članak 5, koji govori da ne smijemo koristiti javni istup kako bi utjecali ili vršili pritisak na neovisnost rada tijela, na procese koji su u tijeku. Imali smo napade i na Ustavni sud, na Vrhovni sud, dakle praktički na sva tijela koja su neovisna sukladno Ustavu i zakonu kada su oni donosili odluke koje nisu bile nama u interesu. Hrvatska demokratska zajednica je vezana za niz odluka i kada je Ustavni sud donio odluku da se ukida zakon o izbornim jedinicama s obzirom da nije postojala jednakopravnost biračkog tijela, odnosno jednakost prava glasa, prihvatila to, išla u izmjene, vidimo da je sada Ustavni sud i izmjene izbornog zakona, i izmjene zakona o trgovini, i izmjene zakona o radu nedjeljom prihvatio da su ustavne, da su zakonite. Dakle, mi uvijek radimo na način kako institucije sukladno svoje neovisnosti donose odluke vezano za ovaj dio, dakle, pravo i Ustavnog suda, odnosno predsjednika Ustavnog suda, odnosno mogućnost predsjednika Ustavnog suda da li određenog dana će se negdje pojaviti. Ne bih ulazio i stavljao njemu u usta moje riječi, vrijeme će sve pokazati. Ono što sada možemo vidjeti da prilikom prisege je i glavna državna odvjetnica Zlata Hrvoje Šipek čestitala gospodinu Turudiću, rekla da očekuje da će biti izvrstan glavni državni odvjetnik, da ne sumnja u njegov budući rad. Čuli smo i europsku javnu tužiteljicu koja je rekla da se raduje susretu sa novim glavnim državnim odvjetnikom. Čuli smo struku, dakle, odvjetnike koji su sa različitog političkog spektra vezano za svoj svjetonazor, razne profesore, dakle, i ustavnog prava, koji su svi rekli da sudac Turudić u svojoj dosadašnjoj karijeri pokazao i svojim presudama i svojim radom da apsolutno može opravdati ovu vrlo bitnu ulogu koju je sada preuzeo, a vrijeme će pokazati, dakle, i ova pitanja koja vi postavljate, onda ćemo moći i svi mi komentirati sukladno budućim, ja bih rekao, i odlukama i načinu rada. Na nama je da poštujemo samostalnost i neovisnost i rada državnog odvjetništva i Ustavnog suda. Pa ja ne bih rekao da se nije nitko pojavio, vidjeli smo sliku, dakle, gdje su praktički jedva svi stali na sliku koji su došli. Prema tome, mislim da izjave koje su rečene taj dan na prisegi govore, izjave koje su dane na prisegi govore, dakle, podršku glavnom državnom odvjetniku, to smo čuli i vidjeli svi. Nije pojavio iz Ustavnog suda, ne znam da li me namjerno ne slušate, ili me razumijete. Nitko se nije pojavio iz Ustavnog suda. Bio je tamo predsjednik Sabora, bili su potpredsjednici, ministri, HDZ-a nije bio nikjedan potpredsjednik Sabora sa strane odbe, ali moje pitanje se tiče isključivo Ustavnog suda. Dakle, po prvi put u povijesti nitko iz Ustavnog suda nije došao na polaganje prisege novog glavnog državnog odvjetnika. Nitko iz Ustavnog suda, nadam se da ste me čuli i razumijeli. Apsolutno. Kako to vidi? Dakle, vidimo onako kako sam već odgovorio. Predsjednik Ustavnog suda je rekao zašto nije mogao doći i to je jedino što mogu reći. Ne mogu ja stavljati svoje riječi njemu, a vrijeme će pokazati da li će to sve funkcionirati. Po onome što smo do sada čuli i vidjeli, svi daju podršku glavnom državnom odvjetniku, osim oporbe i predsjednika Republike. Jeste stavili kao izostanak podrške ako nisu došli? Smatrate da je to izostanak podrške s njihove strane? Apsolutno ne. Niti je to rečeno. Molim, da li su? Sjećate se kad je optužio ustavne suce Ivan Turudić da su primili Nikola kada su srušili njegovu presudu protiv Ivana Sanadera? Je li to možda razlog?
Ma gledajte, ne trebamo sada špekulirati o razlozima, čuli smo predsjednika Ustavnog suda zašto nije mogao doći i mislim da se trebamo svi držati činjenica i onoga što je izrečeno, a i predsjednik Ustavnog suda i drugi ustavni suci će svojim djelovanjem u budućnosti kao i glavni državni odvjetnik pokazati. Ono što je bitno, vidimo da institucije rade, da su imenovani svi na vrijeme i da sustav funkcionira. To je najbitnije što se tiče Hrvatske demokratske zajednice bez uplitanja u njihov rad. Hvala.